Društvo, prije svega društvo, to je ono što traže osobe poput Marine Vojčić, koja je za našeg Amera ispričala svoju priču. Ja sam 100% invalid, nepokretna sam, slijepa sam, idem na hemodijalizu. Još uvijek se trudim da sve što mogu sama svojim rukama ovdje napravim, bez pomoći druge osobe, iako živim sama sa suprugom, nemamo djece i sve što mi je potrebno, sve radi on okolo mene. Bilo bi mi neophodno, barem da u jednom dijelu dana imam geronto domaćicu, najviše bi mi značilo i druženje, da me ta osoba može izaći malo na zrak, da me može prošetati u kolicima. Sve to je meni nedostupno. Gerontodomaćica bila bi idealno rješenje za njene probleme, no takvih na tržištu čini se nema. U odgovoru na naš upit iz ovog Dubrovačkog područnog ureda kažu kako je posljednji put natječaj za gerontodomaćice bio raspisan 13. siječnja. Tada su se tražile tri osobe za posao na području Dubrovnika kao njegovateljice starih i nemoćnih osoba. U cijeloj prošloj godini tražilo se 30 takvih osoba, a u evidenciji na kraju godine bile su samo dvije. Iz zavoda kažu kako to dovoljno govori o tome da potražnja značajno premašuje ponudu. Osim o gerontodomaćicama, tražili smo podatke i o zaposlenim čistačicama. Iako ne idu sva zaposlenja preko zavoda, naime dio radnika dogovori se direktno s poslodavcem, zanimljiv je podatak kako su čak 54 čistačice pronašle zaposlenje na području grada tijekom prošle godine. U skladu s navedenim podacima nameće se logično pitanje. Kako je moguće da je posao čistačice privlačniji nego onaj gerontodomaćice? Ako gledamo plaću, ona je slična. Ako gledamo fizičku zahtjevnost posla, ona je sigurno manja kod gerontodomaćica. Kako je istaknula Marina Vojčić, koja je s ovim problemom prva istupila u javnost, nevjerojatna je činjenica da će se radno sposobne osobe prije zainteresirati za čišćenje apartmana, nego druženje i obavljanje lakših dnevnih obveza za osobe koje su u potrebi. Kod mene, recimo, nemaju nikakvog velikog posla. Nisam ja osoba koja je baš u krevetu, leži ko biljka, pa da treba okrećat, prevrćat i to. Ja razumijem da je to teško. Ali meni bi više trebalo druženje, meni treba razgovor. Podsjetimo, od gerontodomaćica očekuje se da jedan dio dana budu sa starijima i nemoćnima, tu i tamo da skuhaju jelo, dostave lijek ili pođu kupiti namirnice. I dalje čekamo odgovor Centra za karijere mladih, koji je za zaposlenje gerontodomaćica dobio bespovratna sredstva Europske unije. Jesu li oni imali više sreće sa zapošljavanjem, znaćemo kad zaprimimo njihovo očitovanje.